Ovo je gradilište. Ovo treba represko. Prijedlog, tu, a tu je više njepo, mi ćemo tu to zasaditi. I to, i onda će... Koalicijski partner. Mislim da ste vi... Ja neki poremećaj, pa volim da je sve onako. Aha, to. Koja je ova vrsta? Samo radite, imamo mi kako... Ovo će da pomaknemo 3 metra. Ok, dajte meni ovo. Da smo Matiću. Rekla bi moja pokreta da je da jela miso. Da. To se zove unutar koalicijska demokracija. Tako je. Ne mogu ja, ja moja mora manje biti granica crkve. Ja znam red. Evo. Pre veliku grabu skopali. Ne, to smo znali da će prvo gospodin Škoro. Da. Pa smo tu malo čisto da ima više. Evo, pa ćemo tu još nadodati. Zemlje postoje. Odlično. Znači ništa od pjesma. Pa možemo svi zajedno. Šubi javore. Pa da, kao prigodno. Mislim da to... A baš su javore? Pa znamo da. Na tome... Nema ljepšega. U prigodi Međunarodnog dana bioraznolikosti i dana zaštite okoliša, mi u Domovinskom pokretu i naši koalicijski partneri, gospodin Matić i njegovi ljudi iz Zelene liste, odlučili smo na neki način krenuti sa malo ozbiljnijim temama kad je u pitanju ova naša predizborna kampanja za izbore koji su nametnuti, koji su određeni za 5. srpnja, navrat na nos. I naravno da smo u tu cijelu priču krenuli prije nekog vremena sa ponovnim otvaranjem pitanja o ustašama, o partizanima, o ideologiji, o svemu onome što dijeli narod. Mi želimo danas s ovoga mjesta poslati poruku da će u fokusu naše koalicijske liste i da će uvijek biti u fokusu Domovinskog pokreta u stvari aktualne teme, ono što stvarno tišti hrvatskog čovjeka i pogled u budućnost. Zasadili smo dva javora. Dva javora kao nešto što je barem u kraju iz kojeg ja dolazim zalog za budućnost. Kažu da je svojevremeno u nekim krajevima Hrvatske kad bi se rodilo dijete bio običaj zasaditi neko od dobrih drva, kvalitetnih, javor, hrast, orah. Tako da bi to dijete imalo nešto kao zalog u toj svojoj budućnosti. Hrvatskom seljaku je uvijek šuma i njegovo blago bila banka. Tamo je imao u stvari akumuliran teški rad i tamo je uvijek mogao posegnuti kada bi mu usfalilo i mogao je nešto prodati. Nažalost, mi smo sve to skupa obezvrijedili, uništili smo to. Mi ne držimo do svog najvažnijeg resursa, ne držimo u stvari do te naše zemlje na kojoj su naši preci, težaci i odreda preživjeli i stvarali ovu našu današnju zemlju koju, nažalost, neuspješno uništavaju već desetljećima. Zemlju koju dijele šakom i kapom. Čitao sam negdje da je samo u zadnjoj podjeli zemlje u Republici Hrvatskoj javilo se nekakvih 800 i nešto ljudi, ali zanimljivo je da je zahvaljujući tom nepotizmu, toj mreži koja je preprela Hrvatsku, tu zemlju dobilo samo 17 ljudi i to 42% je dobilo od onoga što je dodijeljeno. Da to bude naša prednost, da nema rasprodaje obiteljskog blaga, da nema uništavanja obiteljskog blaga. Što se tiče endemičnih vrsta, 480 endemičnih vrsta u Republici Hrvatskoj, znači to je naša prednota, to su naše ljepote i karakteristike i sigurno će Domovinski pokret uz pomoć Zelene liste to sačuvati i sigurno će biti ekologija, zaštita okoliša, jedna od naših temeljnih odrednica, što je pokazano i danas gdje je gospodin Škoro sa mnom zasadio drve, znači da on vjeruje u to, da on to živi, da će sigurno svim svojim političkim radom dati da te teme budu u fokusu hrvatske javnosti i da uz selo i poljoprivredu i proizvodnju hrane i naša zaštita okoliša, naša ekologija bude tu i da ne damo naše hrvatske šume i vode. Hoćete se Domovinski pokret kako u sljedećem razdoblju profilirati kao klasična stranka